U kakvom svijetu želite živjeti? Ukoliko želite živjeti u svijetu ogovaranja, ogovarajte. Ukoliko želite živjeti u svijetu kritiziranja, kritizirajte. Ukoliko želite živjeti u svijetu osuđivanja, sudite. Ukoliko želite živjeti u svijetu nepovjerenja, nemojte vjerovati. Ukoliko želite živjeti u svijetu mržnje, mrzite. Ukoliko želite živjeti u svijetu koji oprašta i prašta, praštajte. Ukoliko želite živjeti u svijetu hrabrosti, budite hrabri. Ukoliko želite živjeti u svijetu strpljivosti, budite strpljivi. Ukoliko želite živjeti u svijetu mira, budite u miru. Ukoliko želite živjeti u svijetu zahvalnosti, budite zahvalni. Ukoliko želite živjeti u svijetu ljubavi, volite sada i odmah.